Ej, kad te napre, to teško možeš vidjeti, tako nešto je. E, gato, samo me sjeti, sad kad završimo, reći ću ti koji je najljepši skin u ovoj igrici. Znači, a ne, ja znam već. Ne mogu se sjetiti ono, ali budem ti pokazao. Evo, znači, ja znaš kako je lijep skin, znaš kako, ali ne, baš je ono, a dobro, možeš mi pokazati svoj, pa ono, možemo usporediti. Ali, baš je prelijep skin. Ovo je problem, evo na pištolju, a nije na puški. Jel tvoj na puški? Na shotgun. Znaš ti, no... Kako prilike izgleda? Onak ti je... ko neki porculansko plavi cijeli. I neke elemente ima ko neki diamond, ono, onak ti je ugravirani metal, neki bolis, a ne znam kada je ti objasnio. Ono, ja od Hibane, supernova. I od Eka. Ali znaš kako bolesno izgleda, onako neki porculan plavi, cijeli šadljan i onak, znači, ne znam, drška... Ha? Potpuno je plava ili je bijelo s plavim? Ne, plava je i kod neki dijamantne, kao ima, to jest metalne dijelove, ali onak izgleda kod dijamantne. Ovaj suiz. Da, brim da. Pre bolest, ne mislim. Negdje je bacila van kameru. Jel da izgleda kod neki dijamant, ono... A ima skin koji se baš zove Diamond i košta 90 tisuća. Znam, ali... Kažem za ovaj dio. Ti imaš dio sam. Bravo. Kud me dok vidio? A, imaju ruku u zidu. Fak ne pire. O, da ne idem. Dobar dan, momci, šta radite, kako ste? Super smo, igramo casual. Je li ima mjesta ili? Ima. Aj, super. Reshot ready. Čekaj, su oni popravili da možeš... To je na stercima neko. A, nisu na vezi. Baš ono bilo na headshotu, ono, cijelo vrijeme. Dok ga išao. Čekaj, gdje bomba opće? A gore? Well, you Hibana, like the bridge. Please revive, I am safe. Please, please, please revive. Kad nam govorim ovima o svom game. Da, ja gledam koji kurac on. Please revive. Hibana, kaj nisi vidio ovog desno? Ne. Ja se čudim kak nisi vidio tog desnog kruga. Do we have a drone? Gdje si umro, gato? Ispred gejše. Thanks. If you have a drone, use it. I think I hear him on the right. Easy. They don't kill anyone. Bravo. Oh, ću save-at lagano.